Športsko ribolovno društvo Karas iz Novske, koje ove godine predstavlja našu zemlju na svjetskom prvenstvu u šaranskom ribolovu, godišnje upriličuje 4 šaranska kupa, od koja su 2 u povodu obilježavanja važnih obljetnica Domovinskog rata, Bljesak i Oluja. Iznimka nije bila ni ova godina. Naime, od jučer od 17 sati pa do nedjelje do 12 sati, ribiči će natjecateljskim kupom obilježiti Oluju te Dan pobjede i domovinske zahvalnosti. U trajanju je 91 sat, točno, znači ako ćemo biti precizni, ovo je već 8. godina da se taj kup održava. Sudjeluje ove godine 7 ekipa sa područja cijele države. Znači, ekipe se sastoje u principu od 2 takmičara koja se aktivno mogu baviti, znači i može biti jedan treći koji može biti zamjena, ali ne mogu u istom trenu svi oni raditi, znači da vade ribu, da zabacivaju štapove, ne mogu, mogu dvojica, jedan mora, znači, gledati, samo ne može biti fizička pomoć. Kako smo upravo saznali, nešto manje od 100 sati ribiči će provesti na jezeru Bajer, boreći se za što veći i teži ulov. A 8. kup posvećen Oluji ipak je donio manji broj natjecatelja. Trenutno na jezeru se natječe 7 ekipa, 4 ekipe su nam izvana, znači što nam je isto drago da imamo ekipe iz Zaprešića, Kutine, Požege i ove ostale ekipe su tu iz Novske. Natjecanje je počelo, znači danas je srijeda, sa početkom u 16 sati, završava u nedjelju u 12 sati, što je ukupno oko 100 sati ribolova. Ove godine nam je nešto manji broj natjecatelja, ali to se isto može povezati s ovom situacijom, s ovom krizom. Za neko kad kaže ribolov, misli da je to ovaj jedan skup sport, znači gdje trebaš napraviti određenu vrstu pripreme za natjecanje u trajanju od 100 sati, znači moraš imati i mamaca i svega, a to sve košta. Ali mi, što se tiče ovog kupa povodom obilježavanja vojne zdravstvene akcije Oluja, nismo ni išli na neki sad veći broj članova, jednostavno to nam je obilježavanje i na neki način smo i postavili ekipe da svi love ribe. Kup se odvija prema pravilima Hrvatske šaranske lige, a očekivani ulov ove slatkovodne ribe je oko 1 tone. Ribiči, sretno!